Danas se obilježava svjetski dan hidžaba koji je prvi put u svijetu obilježen 2013. godine i to na prijedlog Nazme Khan iz New Yorka, koja je ovim prijedlogom željela podstaknuti nemuslimanke da stave hidžab na jedan dan i dožive to iskustvo. Dan organizovanja hidžaba je u cilju otklanjanja barijera i radi boljeg razumijevanja i rušenja predrasuda, kao i kontroverzi koje se vežu za hidžab koji je prvenstveno izbor muslimanki. Cilj obilježavanja ovog dana je da razvije svijest o hidžabu kao islamskom ženskom pravu i da osvijesti javnost o korijenima i razlozima nošenja hidžaba. Hidžab je uvijek osjetljivo pitanje, čak i među samim muslimanima i muslimankama. Za žene koje nose hidžab istina je više nego jasna, ali za one sa malo znanja, a previše predrasuda, hidžab izaziva niz polemika, nejasnoća, osuda i nepravde. Feministkinje i zapadni mediji često prikazuju hidžab kao simbol ugnjetavanja i ropstva žena, ali on je odraz naših misli, onog što ja osjećam, što mislim i kako ja želim da se ponašam. Ovo je moja sloboda, moj život, moje pravo, moj identitet i to apsolutno niko nema prava da mi oduzima. Nekim ženama mahrama je postala modni dodatak. Nošenje hidžaba nije samo nošenje komada platna, to je propis u mojoj vjeri i manifestacija mene kao osobe koja želi da živi u skladu sa temeljnim ljudskim pravima koja su mi zagarantovana. Ovo je kampanja koja je globalnog karaktera, a primarni joj je cilj da promijeni predrasude koje vladaju u svijetu prema ženama koje nose hidžab, jer širi univerzalne poruke da svako ima pravo na vlastiti izbor, slobodu vjere i način izražavanja.